Vlada, dobrodošli v Skopje. Hvala vam, pozdrav. Da, malce došt ima, ama mislim da nema da bude prečka. Ja mislim da morat ćemo se svi sad priviknuti. Nama nije teško, mi imamo krov nad glavom, ali mislim da će, vjerojatno će već stati kiša. A koliko vremena postoji Prljavo kazalište? Prljavo kazalište prošle godine bilo 40 godina. Prljavo kazalište, puno godina, jel da? Zastrašujući broj godina, ali mogu reći da je izuzetno brzo prošlo. I tako, to je put koji smo mi izabrali, koji nas veseli, koji nas raduje. Put glazbe, rock'n'roll, na cesti. I sve dok je tako, dok nas to veseli i nema razloga za bilo kakve stanke. Vašat najboljem hit, jaz se sjećam da i ušte se vrti po radio stanicita, se vika Zbog mene ne plači. Za koga je posvetena ta pesma? Mislim da je to pjesma da se zove Na Banje večer. Pa mislim da, to je Jasniko, on bi vjerojatno bolje mogu reći, meni nikad nije govorio imena osoba, imena koje bi se mogli u tome prepoznati, ali to je jedna, ja sam doživio kao intimna lirska jedna ispovjed o jednom banjoj večeri gdje se dogodilo to što se dogodilo. Svako pjesmu tumači na svoj način. Zbog mene ne plači, suza nisam vrijedan, kasno je da se sada mijenjam. Zbog mene ne plači, suza nisam vrijedan, kasno je da se sada mijenjam. Jel sve lako kad si mlad, jel mi plešemo, previše suza u mom pivu. Tako je puno bilo pjesama i super, imali smo tu sreću da su ljudi dobro to prihvaćali i ovdje u Makedoniji gdje smo god svirali, dobro smo prihvaćeni i naravno nas to raduje. Koga postaje pad u Makedonija? Kad ste zadnji put? Sad mi se teško sjetiti, bili smo na jednom dočeku Nove godine. Bili smo i znam da je jedan događaj za Prilep, svirali smo tamo u Prilepu i tamo sam pao sa pozornice i strgao sam ruku. Tako da što duže vremena pamtiti. Na Pivofest? Da. I pa smo spavali u Kruševu gore i tako puno je susreta bilo i ja se sjećam još i sportski centar Kale dok je bio Hotel Grand, ali toga više ničeg nema, tako da puno susreta ovdje u Makedoniji i dobro se osjećam. Pustite na neki nov album? Pa je. Čujte, život rockera i sve to onako, čime se završi zadnji album, počinje se drugu noć, počinje se već skupljati inspiracije za nove pjesme i tako i sa ovdje. Samo evo nije bilo prilike već 5 godina od zadnjeg albuma, a i ove godine neće biti prilika zato što, evo, mi smo sljedeći tjedan Göteborg, pa imamo jednu Sloveniju, pa imamo cijeli 5. mjesec nastupe i 6. Onda je turneja po Jadranu, a u 10. mjesecu nas čeka i 30 godina od onog jednog koncerta koji obično volimo spominjati, 30 godina od koncerta na Trgu Republike, tadašnjem, 89. godine. Dakle, jedna posljednja, moramo se za to pripremati, vjerojatno dio repertoara će biti sa tog koncerta i tako. Tako da ima puno aktivnosti, ne vjerujem da će ove godine baš biti prilika za neke nove pjesme koje su, neke su čak već i snimljene, ali ne objavljujemo tako iz poslovnih razloga, ali sljedeća godina mislim da je naša sigurno. Poštovani gledatelji, ja sam Mladen Bodales, pjevač grupe Prljavo kazalište. Vi gledate ekskluziv na 1 TV.